Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: Pazite, bdijte jer ne znate kada je čas. Kao kad ono čovjek neki polazeći na put ostavi svoju kuću, upravu povjeri slugama, svakomu svoj posao, a vrataru zapovjedi da bdije. Bdijte, dakle, jer ne znate kad će se domaćin vratiti, da li uvečer ili oponoći, da li za prvih pjetlova ili ujutro, da vas ne bi našao pozaspale ako iznenada dođe. Što vama kažem, svima kažem. Bdijte. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmok vaši. Drago mi je da s vama mogu započeti svoj hod prema Božiću. Evo, danas smo započeli sa prvom nedjeljom do Šašća, gdje posebno razmatramo kako trebamo biti budni. Da, želim vam dobar početak nove liturgijske godine. I kud ćeš ljepši početak nego sa prvom nedjeljom do Šašća. Dvije su jako važne istine u Došašću koje stalno razmatramo. Prva je istina da razmatramo kako je Isus već došao na poseban način i kako nam je objavio sliku Boga ljubavi, sliku Boga koji nikada nas nije napustio i nikada nas neće napustiti. On je stalno prisutan i to na poseban način možemo vidjeti kako je na kraju i dao svoj život za nas, prolio svoju svetu krv za nas. No dok je on hodao zemaljskim životom, dok ga je živio u ljubavi s Bogom i s čovjekom, dok je činio predivna djela i ostavljao nam, pa možemo reći, upute kako da živimo u miru s Bogom i s čovjekom, danas slušamo kako nas upozorava da trebamo biti budni. Biti budan jer upravitelj nam pušta nešto i da mi kao sluge na poseban način čuvamo to sve što nam je dano i da na ispravan način se s time koristimo i da se ophodimo jedan prema drugome uvijek u ljubavi, kao što se, možemo reći, upravitelj ili gospodar ponaša prema nama, jer mi nikad ne znamo kad će se on točno vratiti i kakve će nas naći. Vidite, Bog je radosna srca stvorio ovaj svijet za nas. Radosna srca je stvorio mene i tebe na sliku njega samoga, Boga živoga, Boga mira, Boga ljubavi. Ali zato imamo i odgovornost. Često kada čitam u misalu molitve, može mi se javiti i javi mi se nekad jedan mali problem. Često se govori sluga ovaj, sluga onaj. I kao da osjetim možda sa druge strane klupe, odnosno sa druge strane oltara gdje je narod, da se možda to nekim ljudima ne sviđa. Zašto nas spominješ kao sluge? Pa nismo mi ničije sluge. Vidite, tu dolazimo do ta dva velika problema. A ako ti osjećaš da si ti rob, da si ti netko tko mora obdržavati neke zapovjedi, neke zakone i da imaš nekoga strogoga suca iznad sebe, onda nećeš zdravo i normalno i lijepo živjeti. No ako ti upoznaš da je tvoj upravitelj, tvoj gospodin, pun ljubavi koji ti sve daje i želi da živiš s njime u cijeloj vječnoj radosti, onda ti postaješ onaj koji služi rado. Zašto? Jer si prvo upoznao Boga koji tebi služi. Znači, Isus je prvo rekao: nisam došao da budem služen, nego da služim. I svaki od nas koji upozna Boga kao takvoga, koji nama rado služi, onda i mi postajemo oni sluge koji rado služe Bogu da se proslavi u ovome svijetu. Zato, budi budan, počele su zornice. Ako nisu možda u tvojoj župi počele zornice, svejedno možeš učiniti neko djelo pokore, možeš se možda ranije dizati, možda možeš čitati više Sveto pismo, možda možeš više postiti, možda možeš pomoći onima oko tebe koji su potrebni. Nađi nešto
što ti možda nekada i nije najugodnije, što te možda izbacuje iz svakodnevnih tračnica, kako bi mogao malo više razmišljati. Jer nije cilj skupljati, nije cilj na ne znam kakav način se ostvarivati u ovome svijetu, nego cilj je živjeti u ljubavi. Pa evo, pitaj se kroz ovo došašće kako si ti, pitaj se što možeš još popraviti kod sebe, pitaj se jer si uopće budan, pitaj se evo zaista na koji način ti doživljavaš to kad ti Bog kaže evo kao moj sluga živi u ovome svijetu, ali ćeš jednoga dana morati mi evo položiti račun za sve ono što si i kako si živio. Pa evo, želim ti blagoslovljen put u došašću.